10 sati ujutro, prvi autobus s demonstrantima na ulasku u Sarajevo. Posljednje pripreme za proteste pola sata kasnije. Snažne poruke sindikalista dok se čeka početak sjednice Doma naroda. Taj neće više predstavljati nas! Neće više predstavljati nas! Oni nisu naša vlast! Oni nisu naša vlast! Nekima je već dosadilo čekanje. Organiziraju blokadu središnje sarajevske prometnice. Tako je! Tako je! Idemo! Idemo! Nekima pak čekanje nije teško padalo. Sat iza podneva, bez konkretnih vijesti, prvi pokušaj nasilnog ulaska u parlament. Policajci svojim autoritetom smiruju situaciju. Bilo je i povrijeđenih. Koji sat kasnije, rezultati glasanja. Usvoje zakon rad sa 29 glasova, što znači sa jednim glasom od ovih levata što su glasali. Vidjet ću, molim. Šta sad? Sve vidjet ću, sad ćemo varati do sjednicu predstavništva i opredijeliti se šta dalje. Može li se pretvoriti u nasilje? Može u pakao, eto. Nije bilo pakleno, ali nimalo bezazleno. Predsjedniče, možemo neku odluku dobiti? Predstavnici sindikata nisu baš znali šta i kako dalje. Još jedna u nizu njihovih sjednica predsjedništva. Čelnici nisu bili zadovoljni ishodom glasanja. Radnici pak nimalo zadovoljni čelnicima sindikata. Došli ovdje, potražili dan, birali ove ljude ovdje, šta ste riješili? Predstavnici sindikata, završite ovako danas. Neka se stid. Ovo se nije smjelo desiti ovako. 10 sati ujutro, prvi autobus s demonstrantima na ulasku u Sarajevo. Posljednje pripreme za proteste pola sata kasnije. Snažne poruke sindikalista dok se čeka početak sjednice Doma naroda. Taj neće više predstavljati nas! Neće više predstavljati nas! Oni nisu naša vlast! Varati do sjednicu predstavništva i opredijeliti se šta dalje. Može li se pretvoriti u nasilje? Može u pakao, eto. Nije bilo pakleno, ali nimalo bezazleno.
Sat iza podneva, bez konkretnih vijesti, prvi pokušaj nasilnog ulaska u parlament. Policajci svojim autoritetom smiruju situaciju. Bilo je i povrijeđenih. Koji sat kasnije, rezultati glasanja. Usvojen zakon rad sa 29 glasova, što znači sa jednim glasom od ovih levata što su glasali. Vidjet ću, molim. Šta sad? Vidjet ćemo, sad ćemo... Nisu naša vlast. Nekima je već dosadilo čekanje. Organiziraju blokadu središnje sarajevske prometnice. Idemo! Nekima pak čekanje nije teško padalo.